you, and then we have Mrs. Borzan, please. Zahvaljujem, gospođo predsjedavajuća. Želim zahvaliti izvjestitelju na vrlo konstruktivnom pristupu. Ovo izvješće je odlična prilika da osiguramo veća prava za potrošače. Amandmani koje sam stavila s kolegama odnose se na odgovornost online trgovaca prema kupcima. Nove tehnologije nose i nove izazove. Važno je također regulirati pružatelje usluga preko interneta kako bi potrošači imali više povjerenja u online usluge. Posebno je važno regulirati na koji način se stvaraju povratne informacije od korisnika, jer ponekad moramo pogledati istu uslugu na nekoliko stranica da bi u stvari imali stvarnu sliku kakva je neka usluga. Također stavila sam amandmane i na dio koji se odnosi na dvostruku kvalitetu proizvoda. Jučer je objavljena poljska studija, pa evo kolega je spominjao da je potrebno vidjeti podatke na osnovi kojih ćemo mijenjati eventualno zakone. Ova studija pokazala je da poljski potrošači u odnosu na njemačke dobiju ne samo nižu kvalitetu nego i nižu kvantitetu, znači količinu proizvoda. Za poljske proizvode koristi se palmino ulje, zatim manja količina osnovne sirovine, naizgled prirodni proizvodi imaju umjetne sastojke, ali ono što je najtužnije, manja je gramaža za proizvode u Poljskoj. Stoga vas, kolege, pozivam da podržite amandmane, posebno o promjenama aneksa direktive, i u tom smislu se toplo zahvaljujem izvjestitelju koji očigledno vrlo dobro razumije ovaj problem i spreman je uhvatiti se u koštac u rješavanju problema. Također vas podsjećam da je na rujanskoj plenarnoj sjednici prošao amandman koji traži izmjene aneksa, jer je to najbolji način regulacije koji će donijeti stvarne promjene za građane. Ovo je definitivno prilika u kojoj ćemo stvoriti poštenije tržište i prilika da pokažemo da smo svi uistinu jednaki. Hvala.